večer, poštovani gledatelji, ja sam Ivan Katavić. Na početku najvažnije vijesti. U Buturović-polju pronađena još 2 tijela stradalih u poplavama, formiran predmet o kamenolomu u Donjoj Jablanici. Vijeće ministara BiH bez dogovora entitetske vlade i distrikt Brčko utorak 8. listopada proglasili danom žalosti. Danas do 15 sati prebrojano 94,07% glasova nakon jučer održanih lokalnih izbora. Izrael obilježava prvu godišnjicu napada Hamasa koji je pokrenuo rat i potaknuo prosvjede diljem svijeta. Spasilački timovi koji tragaju za žrtvama prošlotjednih poplava u Bosni i Hercegovini danas su pronašli još 2 beživotna tijela na području Buturović-polja, naselja u općini Konjic. Potvrdio je to novinarima Husein Hodžić, načelnik stožera civilne zaštite Konjica. Naša ekipa bila je u Donjoj Jablanici. Evo što su zabilježili. Područje Donje Jablanice više nije pod vodom, ali mulj i kamenje i dalje otežavaju posao ekipama koje tragaju za žrtvama. Prolaz je dozvoljen samo za vozila i ekipe sa posebnim dozvolama. Pri pronalasku žrtava i saniranju štete nastale na ovom području, osim domaćih ekipa, pridružile su se i one pristigle iz susjednih zemalja. Prema zvaničnim informacijama iz policijske stanice Jablanica do sada je pronađeno 15 žrtava, dok se još uvijek traga za 5 osoba. Danas je 4. dan potrage, još jedan težak dan u Jablanici. Spasiocima iz Bosne i Hercegovine pridružili su se spasioci iz Hrvatske, iz Srbije, Crne Gore i Slovenije. Nastala je i velika materijalna šteta na porodičnim kućama, dok su neke i potpuno uništene. Katastrofalne poplave u Jablanici odnijele su više života, a preživjeli se osim sa gubitkom članova obitelji i susjeda, susreću i sa strahom od povratka u ovo mjesto. Pitanje ko je spreman ponovo zanoćiti mirno i spokojno nakon svega ovo što se desilo. Područja koja su pogođena poplavama i klizištima u Jablanici posjetili su i ambasadori iz Hrvatske i Slovenije, komandante EUFOR-a kao i novi šef delegacije u našoj zemlji. U Jablanicu je, nakon što se suočila sa posljedicama katastrofalnih poplava i klizišta, pomoć pristizala iz svih dijelova naše zemlje, ali i drugih zemalja. Delegacija koja je danas tu, na čelu sa ambasadorom EU, tu su ambasadori Republike Slovenije i Republike Hrvatske, kao i komandant EUFOR-a. Većina ljudi tih je bila ranije u Jablanici. Naravno, slika Jablanice koju su imali ranije i slika danas koju će vidjeti je totalno drugačija. I tu smo zapravo danas sa jednom vrlo važnom porukom, a ta poruka je da građani Jablanice i šireg područja svakako nisu sami u svemu ovome što se dešavalo. Putni pravci prema Jablanici također su uništeni. I dalje postoje mjesta koja su odsječena, a stanovnici nemaju struju niti pitku vodu. Najveći problem su klizišta koja otežavaju pripadnicima gorske službe i civilne zaštite da dođu do stanovnika. Zbog najavljenih obilnih padalina koje se očekuju u srijedu 9. listopada sa prognoziranih između 30 i 60 litara po metru četvornom, na većini hidroloških stanica na području Jadranskog sliva predviđa se porast vodostaja. Kako navode iz Agencije za vodno područje Jadranskog mora, posebno rizik postoji na poplavnim područjima Tihaljina Mlade Trebižat, te na srednjem i donjem toku rijeke Neretve, uključujući njene pritoke. Upozorenje se izdaje zbog trenutačne situacije na poplavljenim područjima zbog mogućih pojava bujičnih potoka i klizišta, te obuhvata općine i gradove Konjic, Jablanica, Mostar, Čapljina, Grude, Ljubuški, Široki brijeg i Posušje, navodi se u priopćenju ove agencije. Građani ovih područja se pozivaju na dodatni oprez zbog mogućnosti naglog porasta vodostaja i opasnosti od bujičnih voda i klizišta. Vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona službeno je oformila stožer za upravljanje procesima procjene štete, sanacije i oporavka poplavom pogođenih područja tog kantona. Ministarstva će žurno dostaviti okvirne procjene šteta i sva izvješća o aktivnostima na terenu kako bi se moglo pristupiti izradi plana sanacije i reagirati prema višim razinama vlasti s ciljem osiguravanja prijeko potrebne financijske pomoći za obnovu. Naveli su da je na području općina Jablanica i Konjic potvrđeno 16 smrtnih slučajeva. Vezano za kamenolom iznad Donje Jablanice naloženo je resornom ministarstvu gospodarstva da iz arhive povuče čitavu dokumentaciju o tom kamenolomu te vladi stožeru podnese izvješće. Iz tužiteljstva HNK tijekom dana je potvrđeno da je formiran predmet s ciljem utvrđivanja svih okolnosti pod kojima se dogodila ova tragedija s posebnim akcentom na eventualnu odgovornost i ulogu ljudskog faktora, naročito u odnosu na poslovanje i aktivnosti kamenoloma iznad Donje Jablanice. Ja sam zadužila ministarstvo još jučer, budući da ova vlada zasigurno nije izdala nikakvu koncesiju za kamenolom, niti mi imamo evidentirane prihode od koncesijske naknade za taj kamenolom, ali zadužila sam ministarstvo da izvuče svu dokumentaciju vezanu za to poduzeće. Ekipa BHT1 danas je bila u selu Dusina u općini Fojnica. Kako izgleda put do tog mjesta, kako protiče raščišćavanje terena, zabilježio je Elvir Bucalo. To je nekad bio put do Dusine i ostalih sela Fojničke opštine. Put koji su ljudi svevremeno, nastojeći da ga naprave što boljim, pravili i podzide betonske. Sve to nestalo, kao što vidite, ostaci tih nastojanja su ovdje ispod nas. Na putu su nam rekli da je teško proći do same Dusine, prošao je kamion 2, pokušat ćemo i mi. Dakle, BHT na putu do zabačenog i skoro pa i zaboravljenog sela Dusina. Mi smo legli nekad oko 1. Ja sam navio alarm, trebao ustati u 4 sata, žena me zove oko 2:15, pola 3. Kaže poplava. Kakva poplava? Rekao, šta može biti poplava ovdje? Ovi stvari vrijedni imam nešto da spasimo, koliko smo mogli spasiti. Koliko vidim, temelj kuće je ostao čitav, samo ovaj objekat je srušen. Temelj kuće je ostao, ima on prilično jaku grijedu. Kad sam prišao taj potok, onda sam opet išao preko šume da sijem na cestu. Kad sam sišao na cestu, idem cestom, opet nema ceste. Opet u šumu, pa išao me opet na cestu, pa sve tako dok nisam došao. Išao sam 7 sati. 7 sati? Če treba ići sat vremena, pješa. To je 5 kilometara. Da bi vam na kraju rekli da vam je supruga poginula? Nijem htio niko reći dok nisam došao kući. Evo, koliko vidite ovdje, sve bilo pod vodom, stradalo sve. Svi ovi nanosi, sve ovo je voda donijela. Sve ovo voda donijela od ozgor. Ja, evo i ovaj kolega ovamo iza leđa i još par momaka iz sela smo pritrčali ovdje, ljudima došli da spašavamo. Evo, kao što vidite, ova porodica tamo i sve, ovo je bilo sve unutra tamo, ovo smo dizalicom izvlačili iz kuća. Zahvaljujem se vašoj televiziji. Vi ste prva televizija koja je došla u mjesnu zajednicu Dusina. Došli smo do informacije da se od luka, naselje Luka nije moglo prema mjesnoj zajednici Dusina nikako doći. Znači, put je u dužini od 6 km totalno bio odsječen, totalno uništen, totalna šteta. Ono što je najvažnije, ovih dana smo sve učinili da ljude spasimo, da ne bude dalje žrtava, jer smo 3 žrtve već imali. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine na izvanrednoj telefonskoj sjednici nije imalo kvoruma za rad i odlučivanje za donošenje odluke o proglašenju 8. listopada danom žalosti u Bosni i Hercegovini zbog tragičnog stradanja stanovnika Bosne i Hercegovine usled katastrofalnih poplava i klizišta. Za donošenje odluke bilo je 7 glasova, dok 3 člana Vijeća ministara BiH nisu glasovala. Doznajemo da ministri iz Republike Srpske nisu glasovali. Prije sjednice Vijeća ministara Vlada Republike Srpske donijela odluku o proglašenju 8. listopada danom žalosti, a nakon što nije postignut dogovor u Vijeću ministara BiH, utorak 8. listopada danom žalosti proglasila je i Vlada Federacije BiH. i gradonačelnik Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine donio je odluku o proglašenju 8. listopada danom žalosti na području Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Prema podacima Središnjeg izbornog povjerenstva Bosne i Hercegovine objavljenim u 15 sati obrađeno je 94,07% biračkih mjesta. A ispred Zetre i glavnog centra za brojanje je kolegica Adisa Herco. Adisa, da li u glavni centar za brojanje je pristigao kompletan materijal? Je li brojanje počelo? Ovdje u glavnom centru za brojanje glasova se teče prema ranije utvrđenoj proceduri. Naime, cijelog dana pristižu kamioni koji prevoze materijal sa svih birališta na kojima su održavani lokalni izbori. Očekuje se da će ovdje doći 6.000 vreća koje će biti ponovno probrojane, odnosno ovdje će se dati taj konačan sud o broju glasova, osim onog redovnog materijala koji, kažem, pristiže cijelog dana. Ovdje će se brojati i glasovi pristigli poštom, ali ovdje će se dati i konačan sud o nepotvrđenim glasačkim listićima. Ranije je Centralna izborna komisija utvrdila redoslijed kojim će se brojati, kojim će se vršiti brojanje glasova. Poslušajmo izjavu predsjednice Centralne izborne komisije. Najprije nepotvrđeni glasački listići, glasački listići birača koji su glasali u odsustvu i glasački listići birača koji su glasali putem mobilnih timova, a tek nakon toga glasački listići birača koji su glasali putem pošte i na kraju listići birača koji su glasali u diplomatsko-konzularnim predstavništvima Bosne i Hercegovine. Koliko će trajati glasanje ovdje u glavnom centru u ovom trenutku se ne može reći, s obzirom na to da se ne zna zapravo koliko će biti zahtjeva za ponovnim glasanjem. No ono što je novost, što će biti tokom ovog izbornog ciklusa, jeste to da je Centralna izborna komisija sebi dala dodatni rok do objave konačnih rezultata. Ranije je taj rok bio 30 dana zbog uvođenja novih tehnologija, zbog mogućnosti žalbe. Sada Centralna izborna komisija ima rok od 40 dana da objavi konačne rezultate lokalnih izbora. Adisa, hvala puno za javljanje. Prema posljednjim podacima Središnjeg izbornog povjerenstva Bosne i Hercegovine, aktualna gradonačelnica Benjamina Karić, kandidatkinja SDP-a, a ispred trojke, dobila je nešto više od 10.000 glasova. S druge strane, Muamer Bandić iz stranke za Bosnu i Hercegovinu je dobio nešto više od 9.000 glasova. Pobjedu su proglasili novi stari načelnici sarajevske općine Centar Srđan Mandić, Semir Efendić u Novom gradu i Irfan Čengić u Starom gradu. Lokalni izbori 2024. godine nisu donijeli mnogo promjena. Na čelu većine opština ostala su ista lica i iste stranke, uz par izuzetaka. Interesantna je i pobjeda Ibre Berila u Trnovu, koja je došla dok je spomenuti iza rešetaka. Šta o svemu ovome misle građani? Sve isto, isto. Lopovi, vratili se. Sve se znalo unaprijed. Ono što kažu Kurte, sjašći Kurte, ne znam čovjek za koga bi glasao, eto. U tome je to. Svi su se optuživali, svi su se negde nešto, ali niko nikakav program nije davao. Što se tiče ovih izbora, to su bez veze. Oni je što treba da sve urade, da nam penziju povećaju, da sve bolje urade u gradu, oni samo nama obećavaju. Ubjedljive pobjede odnijeli su načelnički kandidati u Novom gradu i Ilidži. Novi stari načelnik opštine Novi grad, Semir Efendić, postavio je lični rekord, osvojivši više od 30.000 glasova, te je time oborio svoj rekord iz 2016. godine. A kandidat trojke za opštinu Ilidža, Nermin Muzur, ubjedljivo je slavio, osvojivši 3 puta više glasova od svog protukandidata. 33.500 glasova bez mobilnih timova i dijaspore, to je jedan rezultat koji je zaista vrijedan svake pažnje. I to je povjerenje koje je zadržano nakon svih ovih godina. Aktuelna gradonačelnica Benjamina Karić tijesno je slavila u Novom Sarajevu ispred Muamera Bandića, kandidata stranke za Bosnu i Hercegovinu, dok su svoje mandate u opštinama Stari grad i Centar obnovili Irfan Čengić i Srđan Mandić. Teško je bilo u Starom gradu jer 4. put 2 godine su izlazili ljudi na birališta od općih izbora, 2 puta lokalni, referendum za opoziv načelnika i zaista čestitam na odgovornosti koju ljudi Starog grada imaju. Nema prostora euforiji, idemo raditi i idemo opravdati ukazano povjerenje. Vrijedi napomenuti da je SDA zadržala načelničke pozicije u Hadžićima, Vogošći i Trnovu, gdje je Ibro Berilo proslavio novi mandat iza rešetaka. Jedina promjena se desila u Ilijašu, gdje je kandidat Naroda i pravde Amar Dovađa ostvario pobjedu ispred kandidata SDA. A ko će biti novi sarajevski gradonačelnik ili gradonačelnica, odlučit će novi saziv Gradskog vijeća Sarajeva kad se konstituiše. U nastavku ćemo do Banja Luke i Vladimira Šuška. Vlado, nema nekih velikih iznenađenja na ovim lokalnim izborima. Tako je, 24 sata nakon zatvaranja biračkih mjesta može se zaključiti da nema krupnih političkih promjena u Republici Srpskoj. Među opštinama koje su odlučile drugačije izdvajaju se Sokolac i Ugljevik, čiji su dugogodišnji načelnici iz SDS-a napustili te funkcije, te Pale gdje je pobjedu odnio kandidat Demosa. SNSD i dalje je pojedinačno najjača stranka na lokalu. Istovremeno su suprotstavljene stranke SDS i PDP zadržale su svoje glavne poluge u najvećim gradovima Banja Luci i Bijeljini. Međutim, Draško Stanivuković i Ljubiša Petrović nisu sigurni u podršku lokalnih parlamenata u svojim gradovima, iako će iskoristiti najmanju mogućnost da do takve podrške dođu, što potvrđuje istup predsjednika PDP-a Branislava Borenovića. Borenović je inače danas najavio isključenje članova PDP-a koji su podržali protiv kandidata Drašku Stanivukoviću, Jelenu Trivić. Također i SNSD će se u narednom periodu baviti unutrašnjim analizama. Evo izjava. Vidjet ćemo na kraju ko će koliko imati mandata i da li će postojati spremnost kod političkih partija koje su na neki način vrlo čudno za mene iznenađujuće bili brutalni prema kandidatu PDP-a, prema Partiji demokratskog progresa, a nekada su, pa mislim na ove koji su nekada sjedili ovdje sa nama u ovim prostorijama i na one koji su bili u tim opozicionim redovima, oni se mogu sada nazivati kako god hoće, ali mislim da to nije dobro i da računam na sve one koji su neki način dijelili ili bili dio jedne politike koja se zove Partija demokratskog progresa. Kad posmatrate ne samo politički, da je partija dobila više od kandidata, govori o tome da tu ima problema na relacijama unutar strukture i mi smo to svjesni, mi to ne krijemo. Mi ćemo to rješavati zato da budemo još bolji, a ne zato da bi se nekome svetlo nešto radili. Drugo, očigledno da koalicioni odnosi na ovom nivou nisu bili oni koji smo očekivali. Banjalučka izborna slagalica za sada govori o 11 mandata SNSD-u i 7 mandata PDP-u. Među 31 odbornikom naći će se i odbornik nacionalne manjine, kao i predstavnici SPS-a, Socijalističke partije, Ujedinjene Srpske, Demosa, Narodnog fronta, Nezavisnog pokreta Svojim putem Igora Radojičića, Liste za pravdu i red Nebojše Vukanovića ili pokreta Banja Luka zove. Bio nastavak kohabitacije ili ne, građani Banja Luke imaju očekivanja od gradonačelnika. Ono što je do sada uradio sigurno da je dobro za Banja Luku, ako bude još nekih projekata svakako da je to doprinos Banja Luci. Ne mnogo više nego što je prije bilo. Sad on zna već kojim će stazama ići. Od novog starog gradonačelnika Draška očekujem da će sve raditi suko što je za sad i da će nam uljepšati još Banja Luku. Lokalni izbori imali su uticaj na sastav Narodne skupštine Republike Srpske, iako mnogi poslanici koji su se pojavili na listama za lokalne izbore neće prihvatiti mandate iako su ih osvojili. Drugačije je razmišljao predsjednik gradskog odbora SNSD-a Vlado Đajić, dakle narodni poslanik. On je odlučio da se u buduće bavi gradskim temama. Narodna skupština ostaje i bez dva šefa klubova poslanika. Riječ je o SNSD-ovom Igoru Žuniću koji postaje gradonačelnik Dervente, te Vukoti Govedarici iz SDS-a koji postaje načelnik opštine Gacko. Njihove zamjene stižu sa lista opštih izbora 2022. Izvještavao Vladimir Šušak. Sada idemo do Mostara, tamo je naša Sabina Buzaljko. Sabina, u Hercegovačko-Neretvanskom kantonu, kao ni u Hercegovini, općenito nije bilo iznenađenja kada su dosad poznati rezultati izbora u pitanju. Što građani dan poslije kažu i što očekuju od novih vlasti kada budu formirane? Pa evo, prvo kažemo da su izbori održani u cijeloj Hercegovini, osim u Jablanici i Konjicu, gdje su zbog prirodne nesreće odlukom Centralne izborne komisije odgođeni. Nije bilo iznenađenja, posebno ne u Mostaru. Dominantno je pobjedio HDZ Bosne i Hercegovine sa 14 mandata u gradskom vijeću i oni će biti vjerovatno u prilici da presude u izboru gradonačelnika. Slijede ih dugogodišnji koalicioni partneri SDA sa 11 mandata, nakon toga koalicija Grade Moj, koja će po svemu sudeći imati 3 vijećnika, Trojka 2 vijećnika, dok HRS ostaje na 3 vijećnika kao i 2020. godine. U vijeću po svemu sudeći, nakon 4 godine pauze, ulazi jedan vijećnik HDZ 1990. Građani sa kojima smo razgovarali poprilično nezainteresovani za izborni proces, što je u konačnici pokazala i ova niža izlaznost u odnosu na prethodne izbore. Predlažem da poslušamo šta su nam kazali građani. Nisam ni gledao ko ni vodi, ni ko gubi. Baš me puno to i ne zanima. Sve je to u prilog, koliko vidim, isto. Nije urađena ilustracija, ostao je mentalitet onog sistema i to je to. Pa uglavnom jesam. Nisam se ništa bolje nadao. Tu je to. Ni pogledao. Uglavnom lošu izlaznost birača naši sagovornici, analitičari sa kojima smo razgovarali, da tako kažem, krive za to što su stvari, posebno kada je u pitanju grad Mostar, na političkoj sceni ostale iste. Potrebno je, kazali su nam oni, maksimalna izlaznost, ne samo na lokalnim nego i na opštim izborima, kako bi se neke stvari na političkoj sceni radikalnije promijenile. Predlažem da poslušamo šta su nam još kazali. To je kod nas upitno iz nekoliko razloga. Prvo, što i ne znamo koliko su nam izborni spiskovi sređeni i koliko su ti postoci dobri. A drugo, ne znamo ni koliko nas ima uopće. I naravno drugi razlog je ova tragedija koja se dogodila u Gornjoj Hercegovini, dakle Jablanica, Konjic, pa i naravno u Srednjoj Bosni. Tako da vjerovatno su ljudi izgubili i ono, ako su imalo tražili nekog razloga da ne izađe na izbore, vjerojatno su našli. Tako da u takvim okolnostima je posve jasno da će stranke sa najboljom infrastrukturom, da tako kažem, i najboljim rasporedom i najboljim obavezama svojih glasača, odnosno uigranom mašinerijom, na kraju ostvariti najbolje rezultate. Pomalo čudi jedan određeni pad SDP-a koji je išao u koaliciji Trojka. Tu se pojavio i novi, uslovno rečeno novi, a zapravo stari igrač, koalicija Grade Moje, koji čine već stranke koje su zapravo se takmičile u nekim drugim formatima za gradsko vijeće, a ostatak je manje više isti kao što je bio. Dakle, HDZ bez premca među hrvatskim biračima, tu imate nešto malo upliva HRS-a i 90-ke, a među biračima probosanskih političkih opcija, dakle koalicija za Mostar je ta koja nosi ubjedljivo najveći broj glasova. Kažemo i da su izbore u Hercegovačko-Neretvanskom kantonu obilježile i dvije zanimljivosti. Po prvi put na čelo Čapljine staće jedna žena, Iva Raguž, izabrana je za gradonačelnicu grada Čapljina, a u Stocu još uvijek nije poznato ko će činiti većinu u gradskom vijeću. Naime, nakon godina dominacije HDZ-a Bosne i Hercegovine, kako sada stvari stoje, više glasova ima stranka Demokratske akcije, pa će biti zanimljivo pratiti kako će se tu formirati vlast. Kažemo i u Stocu da je po svoj 6. mandat stigao Stjepan Bošković ispred HDZ-a Bosne i Hercegovine, koji je uvjerljivo pobjedio za gradonačelnika. Iz Mostara za ovo javljanje toliko. Sabina, hvala puno za javljanje. Preliminarna ocjena izbornog dana za lokalne izbore 2024. godine koalicije pod lupom je da je izborni dan protekao sukladno izbornim pravilima. Naveli su i da podaci pokazuju da je izlaznost nešto manja nego na prethodnim izbornim ciklusima. Kada su u pitanju strani posmatrači, njihove analize pokazuju da je najviše nepravilnosti zabilježeno kada su u pitanju imenovanja predsjednika biračkih odbora i zlouporaba javnih sredstava. Proces glasanja na regularnim biračkim mjestima gdje se nisu koristile nove tehnologije ocijenjen je lošije u odnosu na prethodne izbore, kažu u koaliciji pod lupom. Zabilježen je, kažu, i povećan broj porodičnog glasanja, zloupotrebe pomoći pri glasanju i glasanja bez propisane identifikacije birača. Proces brojanja glasova na biračkim mjestima bez elektronske identifikacije i skenera bio je lošiji u odnosu na prethodne izbore, sa mogućnošću uticaja na izborni rezultat na 3,8% posmatranih biračkih mjesta. Koalicija pod lupom ocjenjuje da je na 97,9% posmatranih biračkih mjesta pilotiranje novih tehnologija uspješno provedeno. Što znači da je broj slučajeva zloupotreba pri glasanju manji za petinu, a zabilježeno je 161 teže kršenje izbornih pravila, od kojih bi dio mogao imati uticaj na izborni rezultat. Sve su to pratili i strani posmatrači, njih 300, najviše iz Organizacije za evropsku sigurnost i saradnju, Vijeća Evrope i Evropskog parlamenta. Zabilježili su nepravilnosti u sistemu imenovanja predsjednika i zamjenika biračkih odbora, ali i zloupotrebe javnih sredstava. Kroz mnoge prigovore moglo se vidjeti da političke stranke i dalje traže prilike da osiguraju da se njihovi predstavnici imenuju na vodeće pozicije unutar biračkih odbora. Zamjerke posmatrači imaju na način tajnog glasanja, nisku izlaznost na izborima, mali broj žena kandidatkinja za načelničke pozicije te političke pritiske na medije. Izrazili su i žaljenje jer lokalne teme nisu bile u fokusu izbora, već međuetnička pitanja. O nepravilnostima zabilježenim na lokalnim izborima govorimo i u nastavku. Gost Dnevnika je predsjednik Strateškog odbora koalicije pod lupom i bivši član Središnjeg izbornog povjerenstva Bosne i Hercegovine Vehid Šehić. Gospodine Šehiću, dobro večer i hvala što govorite za BHT1. Dobar večer. Koalicija pod lupom je zabilježila više ozbiljnih kršenja izbornog procesa tokom jučerašnjeg dana na lokalnim izborima. Koja su to po vama kršenja koje se stalno ponavljaju i kako ih iskorijeniti, odnosno ispraviti? Pa kad budemo uveli nove tehnologije, kršenja će biti daleko manje i zato treba insistirati da na sljedećim izborima opštim imamo pokrivena sva mjesta biometrijskom identifikacijom birača, jer će spriječiti da neko po 7-8 puta glasa s različitim ličnim kartama, ali ono što je najbitnije, uvođenjem skenera spriječe se one manipulacije koje su činili do sada, a možda i na ovim izborima, to ćemo vidjeti, nesavjesni članovi biračkih odbora koji su poništavali glasačke listiće. Vrlo često u okviru jednog političkog subjekta su davali preferencije nekim koji su favoriti političkog vrha. To će se apsolutno spriječiti. Ono što je jako bitno, imat ćemo brzo preliminarne neslužbene rezultate izbora, jer znamo da nakon zatvaranja biračkih mjesta stvara se jedna politička nervoza, ide se vrlo često sa desinformacijama. Ja moram reći, kad su u pitanju kršenja izbornog zakona i provedbenih akata, to se tiče ponašanja jednog dijela izborne administracije na lokalnom nivou. S druge strane, moramo napraviti razliku kršenja koje mogu uticati na rezultate izbora i kršenja koje ne utiču na rezultate izbora, ali utiču na integritet i kredibilitet samog izbornog procesa. Mi smo to eventirali, evo sad je rečeno, ali je to daleko manje nego što je bilo na prošlim izborima. Sigurno da ovaj pilot projekat sa skenerima i biometrijskom identifikacijom birača je jako bitan, ne samo što su provedeni prvi puta mogućnost glasanja na takav način i utvrđivanje rezultata. Mi ćemo sada praviti analize koliko ima nevažećih glasačke listiće ili da li ih uopšte ima tamo gdje su bili skeneri sa nevažećim glasačkim listićima na drugim biračkim mjestima, jer vidimo da mnoge stranke sumnjaju u broj nevažećih glasačkih listića. Kazali ste da je rješenje uvođenjem novih tehnologija, već smo imali dio tih tehnologija koji je uveden. Kako na njih gledate? Ja ću lično iskustvo reći, za mene je idealno. I moram reći da se koalicija 2014. ili 2015. godine zalaže za uvođenje novih tehnologija, ali smo vidjeli u drugim državama kako to funkcioniše. Tako da ne vidimo razloga da to zbog urušenog integriteta i kredibiliteta izbornog procesa, sumnje u rezultate izbora za sve nepravilnosti, to ću vam sada reći, Odgovorne su političke stranke jer one danas imaju dominantnu ulogu ko će biti članovi biračkih odbora, sem predsjednika i potpredsjednika, a i tu su pokušavali na jedan volšeban, neprimjeren način, da i na takav način kontrolišu. I ja mislim da je negdje oko 300-400 takvih pokušaja Centralna izborna komisija utvrdila. Mi smo također imali saradnju sa izbornom komisijom oko toga, nama su ljudi javljali, tako da su iskidali sa liste. Ali to je samo dokaz nečega što je apsolutno neprihvatljivo da su u pitanju političke stranke, da one koje čine i zakonodavnu vlast na državnom nivou, na nižim nivoima, u startu krše jedan zakon koji je jako bitan za svaku državu jer pokazuje demokratičnost jednog društva, pokazuje zaštitu građanskih prava jednog društva i daje mogućnost građanima da oni odlučuju ko će u budućem periodu upravljati njihovim interesom. Kada politika, time ću završiti, kada politika postane biznis interes materijalni, onda imate ovakve nepravilnosti kao što imamo. Za kraj, molim vas, vrlo kratko, evo kad analiziramo rezultate izbora vidjeli smo da nema značajnih promjena, ali izlaznost birača je iz svakog izbornog ciklusa sve manji. Uvijek je to bio problem sa lokalnim izborima, tu je daleko manja izlaznost nego na opštim izborima, u manjim sredinama je ona nešto veća, ali to je logično. Ako od 1000-1500 registriranih birača njih izađe 800, to je velika izlaznost, ali moramo voditi računa o nečem drugom. Izlaznost se računa na ukupan broj registrovanih birača koji mogu glasati, a njih je 3.460.000. Negdje oko 300.000 s tog spiska nemaju ni jedan validan dokument, ličnu kartu, pasoš, koji se opet koriste za identifikaciju na biralištu. S druge strane, veliki broj građana živi van teritorije. Kad bi uzeli sada oni koji stvarno žive u Bosni i Hercegovini i oni glasaju, daleko je veći procenat od ovih 40 i nešto, ja mislim da ono negdje oko 55%, i to je nezadovoljavajuće jer su lokalni izbori jako bitni jer treba da odluče i o kvalitetu naših života u najširem pojmu te riječi u budućem periodu, ali valjda će doći, kad vratimo povjerenje u izborni proces, izlaznost će biti veća jer upravo nepovjerenje, a to smo vidjeli kroz ispitivanje, i dio izborne administracije u čitav proces, naročito političke stranke, odagnaje ljude da izlaze na izbore ako će neko drugi poništiti njihov glas, ali nadam se sljedeći izbori će biti daleko drugačiji i time će se vratiti povjerenje u izborni proces, pa će veći broj građana izlaziti na izbore. Hvala vam puno što ste bili gost Dnevnika 2. Hvala vama. Gost Dnevnika 2 bio je Vehid Šehić iz koalicije Pod lupom. Prije godinu dana počeo je rat u Gazi kada je u Hamasovom napadu na izraelske zajednice i festival ubijeno 1200 osoba. Ubrzo je uslijedio izraelski odgovor sa više od 40.000 ubijenih Palestinaca i brojnim kršenjima međunarodnog prava. Obljetnicu su obilježile komemoracije i propalestinski prosvjedi diljem svijeta. Obilježavanje obljetnice nije podijelilo samo svijet, već i Izrael, jer su neki najavili bojkot službene ceremonije. Ratu koji je počeo kao odmazda za iznenadni napad Hamasa 7. oktobra ne nazire se kraj. S jedne strane skoro 42.000 ubijenih Palestinaca, dok je oko 100 Izraelaca, talaca i dalje u Gazi, od kojih se za 1/3 vjeruje da su mrtvi. S druge strane, isprazni pozivi međunarodne zajednice na prekid sukoba i deeskalaciju. Dok međunarodna zajednica opskrbljuje Izrael oružjem i podrškom da ima pravo na samoodbranu, 2,3 miliona raseljenih Palestinaca i dalje su taoci Hamasa, a još više izraelske vlade koja namjerno izaziva humanitarnu krizu i cilja na humanitarne radnike. Prvu godišnjicu rata Palestinci rezignirano dočekuju. Patili smo ovih godinu dana, bili smo poniženi, napustili smo naš rodni grad koji je imao sve. Izraelska vojska nam nije ostavila ništa. Nakon što je izraelska vojska distribuisala letke, požurili smo pobjeći. Ovo je 3. put da je cijela naša porodica bila prisiljena doživjeti raseljavanje. Koliko će još ova situacija trajati, to je katastrofa. U satima koji su prethodili godišnjici, Izrael je intenzivirao napade na Bejrut i širom pojasa Gaze. Obilježavanje prve godišnjice u Izraelu nova je kontroverza za izraelsku vladu. Nekoliko porodica onih koji su ubijeni ili oteti bojkotirat će službenu ceremoniju. Istovremeno, žele zabraniti vladi da koristi slike taoca u propagandne svrhe i da se suoči sa vlastitim neuspjesima. Izrael više nije demokratski, a upravo nas Benjamin Netanyahu ubija. On nas ubija, stvara sve više i više ratova. Teško mi pada, ali moram reći da radimo loše stvari u Libanu i u Gazi. Više to ne radimo samo iz samoodbrane. Protekli vikend i dan godišnjice obilježila su masovna okupljanja i protesti širom svijeta. U nekoliko gradova došlo je i do sukoba s policijom. Glavna poruka protesta je da se mi, građani Srbije i Beograda i tako dalje, protivimo izvozu oružja u Izrael. Republika Srbija izvozi oružje u Izrael. Izvezeno je vrednost oružja koje je izvezeno u Izrael i Srbije od 7. oktobra prošle godine najmanje 20 miliona evra. Znamo šta znači krađa zemlje, rasizam i bijela nadmoć kao južnoafrikanci, pa sam ovdje da osiguram da apartheida više ne bude i da ne nastavi postojati u legalnom obliku bilo gdje. Svjetske vlade također su obilježile prvu godišnjicu napada. Njemački kancelar izjavio je da njegova država stoji uz Izrael i da se protiv Hamasa mora boriti. Iz Francuske i Španije novi pozivi na diplomatsko rješenje, jer tvrde da se sigurnost Izraela ne može jamčiti ratom. Uprkos nalogu za hapšenje, u protekloj godini Netanjahu se obratio i pred Američkim kongresom, a dok obećava nastavak rata, čini se da ga ništa ne može skrenuti s ratnog puta. A ratu u Gazi tema je večerašnje specijalne emisije u našem programu od 20 sati. Premijer Kosova Albin Kurti izjavio je da će ukinuti zabranu ulaska proizvoda iz Srbije na graničnom prelazu Merdare. Na graničnom prelazu će se vršiti pojačan nadzor robe, a ostalih 5 graničnih prelaza otvorit će se kada budu opremljeni novim skenerima. Dodao je i da mjere zabrane nisu bile komercijalne, već sigurnosne prirode, jer je u posljednje 2 godine Srbija 4 puta dovodila vojsku na granicu Kosova, što je rezultiralo zapljenom oružja i streljiva. Lokalni su mediji objavili da je Njemačka upozorila Kosovo kako će, ako ne ponovo ne uspostavi trgovinu, biti isključeno iz srednjoevropskog sporazuma o slobodnoj trgovini i berlinskog procesa. Skupština Srbije razmatra izmjene zakona o rudarstvu i geološkim istraživanjima kojima se traži zabrana iskopavanja i eksploatacije bora i litija u Srbiji. Prijedlog je podnijelo 86 oporbenih i samostalnih zastupnika. Ministrica rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović kazala je da je prijedlog zakona loše napisan i netočan. Tvrdi kako nije sukladan važećem zakonu. Zastupnica ekološkog ustanka Danijela Nestorović izjavila je kako bi eksploatacija bora, litija i jadarita negativno utjecala na okoliš i ostavila pustoš, dodajući da nije sve u novcima i ulaganjima, već da je za građane bitni život u zdravoj sredini. U Sarajevskom domu mladih održana je komemoracija jednom od najistaknutijih bosansko-hercegovačkih pjesnika Goranu Simiću. Njegovo djelo ostavilo je neizbrisiv trag na našoj književnoj sceni, a njegov dosljedni angažman ostaće kao svijetli primjer i za sve buduće generacije bosansko-hercegovačkih pjesnika, poručeno je na komemoraciji. Preminuo je u Sarajevu 29. rujna u 72. godini. Goran Simić otišao je upravo u godini kada se izlaskom njegove nove knjige izabranih pjesama Zlatni pir među ljudožderima obilježavala 50. godišnjica njegovog književnog rada. Malo je pjesnika koji su sa tako dirljivom saosjećajnošću opjevali stradanje Sarajeva pod opsadom za vrijeme rata 90-ih godina, rečeno je na komemoraciji. I neka od najpotresnijih lirskih svjedočanstava nalazimo upravo na stranicama njegovih knjiga, počev od Sarajevske zbirke koja je objavljena 1995. godine. Bosna je zaista izgubila i Sarajevo, jednog velikog pjesnika, nekog koji je zaista tako volio Bosnu da je to, a naravno ostalo to njegovim pjesmama, pa ćemo mi u budućnosti analizirati sve to i vidjeti kolika velika ljubav može da bude jednog pjesnika prema ovoj zemlji. Pjesnik, prozni i dramski pisac, libretist Goran Simić pisao je i drame za djecu od kojih se neke izvode već 20 godina, kao i kratke priče koje su bile jednako uspješne, no ipak ostao je dosljedan poeziji. On je uvijek ostao pjesnik sa vrhunskim izletima u pozorište, pristoje vrhunske dječje tekstove. Knjige Gorana Simića su prevedene na 15-ak stranih jezika, poezija mu je uvrštena u bosansko-hercegovačke antologije pjesništva kao i u antologije svjetskog pjesništva 20. vijeka, a dobitnik je prestižnih domaćih i stranih nagrada. I toliko u Dnevniku, hvala na pozornosti, u nastavku sportske aktualnosti. Doviđenja.